Gospođo Mrak Taritaš, odmah da vas pitamo, tema inflacije je naravno aktualna, sada posebno kada čujemo da bi cijene goriva utorak ponovno trebale drastično porasti. Imate li vi neku ideju što učiniti sada, na primjer, iz SDP-a predlažu smanjenje PDV-a na gorivo? Dakle, inflacija se nije desila slučajno. Dakle, nije to sad nas iznenadilo. Ja moram priznati da svaki put ostanem ja malo iznenađena kad sad čujem zvukove koji idu iz vlade i od našeg premijera da se iznenadio pa sad mi to nešto rješavamo. Inflacija je tu. Pitanje je samo brojke koja će biti. Jednako tako kad je riječ o gorivu, tu treba donijeti zaista brzo i hitno određene odluke iz jednostavnog razloga što poskupljenje goriva vam je kod domino efekt ide na sve ostalo. Dakle, jedna od stvari je ponovo možemo onaj dio koji ima vlada u svojim rukama, a to su trošarine. Dakle, tu još ima mogućnost smanjenja i smanjenje PDV-a. Neće biti drugog. Što se tiče trošarina, ministar financija jutros iz Luksemburga govori, ostalo je 20-30 lipa još, znači jako pa, malo. Pa bez obzira koliko je ostalo i to se mora smanjiti, ali je problem nafte, problem goriva, problem koji je na svjetskoj razini. Pitanje je tih velikih zaista cijena koje su otišle gore. Neke države su se odlučile i za te ekstra profite uvesti određene poreze. Ja inače zastupam zaista određene liberalne politike i zastupat ću ih uvijek, ali ovo su ekstremni uvjeti u kojem netko ekstremno zarađuje. I tu trebamo zaista vidjeti da li tu ima mogućnost i tu nešto učiniti. Dakle, na te velike zarade, pogledajte, svi koji se bave naftnom industrijom, svi koji su u naftnom biznisu, pokazuju i za ove krize koja je zadesila sve i koji osjete svi ekstremnu zaradu. Tu ima određenih mogućnosti i određenih alata koje treba iskoristiti. Što se tiče pitanja referenduma, izmjena Ustava, ste dobili napismeno od HDZ-a taj prijedlog nakon konzultacija koje su bile? Jučer je došao napismeno prijedlog, taj prijedlog treba dobro promotriti i dobro proučiti. Ja sam između ostalog rekla da mislim da treba sjesti za stol, da treba razgovarati. Puno jednostavnije im reći ne zanima me. Odeš od stola, kažeš ne zanima me, ideš dalje. Ja mislim da treba sjesti za stol, vidjeti stvari koje su nam prihvatljive. Ja bih rekla da ono što je nama prihvatljivo da se ograniči broj potpisa koji je potreban, dakle da to ne bude postotak nego apsolutna brojka, da se razgovara o pitanjima gdje tema ljudskih prava, prava manjina ne smije biti referendumsko pitanje, ali niz drugih stvari nam nisu prihvatljive. Dakle, mi ćemo sjesti za stol i razgovarati. Sve dok ima mogućnost razgovora, mogućnost dogovora, bit ćemo za tom stolom. Ako vidimo da je to otišlo tamo gdje ne treba, onda čovjek ode. Ali sve dok ima mogućnost nešto napraviti, zadatak iz nas, iz oporbe, da aktivno sudjelujemo i probamo nešto učiniti. A mene zanima još jedna tema, zašto nema zasjedanja idući tjedan? Zato što je stanka u sredini, dakle u srijedu je praznik i onda je predsjedništvo Sabora donijelo tu odluku, dakle bilo je za očekivati. Ja bih voljela da je na sjednicama više točaka dnevnog reda, voljela bih da danas u petak kad raspravljamo, ne raspravljamo o izvješću koje je staro s 2020. Mislim da bi sjednice trebalo i da bi trebalo voditi računa kroz poslovnik da budemo zanimljiviji, da budemo brži, da one brže traju. Dakle, način na koji radimo u Saboru je postao zastarjeo način. Moramo tu nešto učiniti i postati i zanimljiviji i drugima, ali zanimljiviji raspravi unutar nas samih. Jeste vi bili na tom predsjedništvu? To je bilo predsjedništvo koje nije široko. Dakle, na širokom predsjedništvu idu i predsjednici klubova, a ovo je predsjedništvo koje čini predsjednik i potpredsjednici. Dobro, dobro, strah da će vama, kao saborskoj zastupnici, građani zamjeriti stalno imate ili dugo ferije, ili Ma gledajte, ako vi dobro radite svoj posao i ako nastojite biti na sjednicama kao što nastojim ja, dakle ja zaista, ako me nema, onda sam bolesna ili je nekakva viša sila. Aktivno sudjelujem u radu Sabora, aktivno sudjelujem na temi i nisam nikad, ali zaista nikad čula ni od jednog naših građana koji kaže, a blago vama. Čula sam u principu... Stvarno niste? Ne. Čuli ste neko od građana rekao, blago vama saborskim građanima? Ne.
ne, meni direktno nikad nije rekao iz jednostavnog razloga što nekako nastojim zaista odgovorno odraditi svoj posao. Ako radite odgovorno svoj posao, onda nećete to čuti. A ako ne radite odgovorno, onda ćete čuti svašta ili uopće nećete čuti jer vas niko ni ne prepozna. Hvala. Hvala.